Dobrodošli u novo izdanje emisije Autoshop magazina. Današnjih 30 minuta obilježit će test pete generacije Renaulta Clia. Ali prije nego što vam otkrijemo šta sve može najpopularniji francuski automobil u cijelom svijetu, govorit ćemo naravno o temi naše današnje emisije. Danas otkrivamo sve što trebate znati o leasingu, kao jednom od načina finansiranja kupovine novog automobila. Još jednom, dobrodošli. Baš kako smo u najavi rekli, leasing je jedan od načina finansiranja kupovine automobila. Zapravo, leasing predstavlja jednu vrstu kreditnog proizvoda koji obično nude banke u saradnji sa autokućama. Jedina značajnija razlika između klasičnog autokredita i leasinga je što predmet leasinga nije u vlasništvu kupca predmeta leasinga sve dok se ne otplati i posljednja rata. Zbunjujuće! U suštini je jednostavno. Leasing je pojam izveden od engleske riječi lease, što znači iznajmiti ili dati u zakup. Riječ je o ugovornom odnosu između kupca automobila i leasing društva, a najčešće se sklapa iz razloga što kupac ne želi nužno posjedovati vozilo. To bi u praksi značilo da kupac određenog vozila, odnosno korisnik leasinga, plaća određenu naknadu za korištenje vozila koje je u njegovom posjedu, ali ne i vlasništvu. Za vrijeme trajanja ugovora vozilo se vodi u vlasništvu leasing kuće. Sada se postavlja pitanje šta biva po isteku ugovora. Odgovor na ovo pitanje zavisi od vrste leasinga na koji se kupci odluče. Doduše, pravna lica najčešće posezaju za takozvanim operativnim leasingom koji podrazumijeva najam vozila za vrijeme trajanja ugovora, nakon čega nemaju nikakvu obavezu prema vozilima. Zapravo, vraćaju ih leasing društvu i najčešće po istim ili sličnim uslovima otvaraju novi leasing. Naravno, otvorena je mogućnost da se i službena vozila na kraju leasinga otkupe po određenoj vrijednosti od leasing kuće. Međutim, scenario otkupa vozila od leasing kuće češći je kod takozvanog financijskog leasinga. Važno je napomenuti da sa krajem ugovora o leasingu ne mora nužno značiti da će korisnik leasinga imati velike izdatke za otkup predmetnog vozila, jer leasing društva nudi različite leasing pakete, pa se može desiti da plaćanjem posljednje rate vozilo automatski postaje u vlasništvu korisnika leasinga. U slučaju kupovine putem financijskog leasinga postoji još jedan pojam poznat kao kolateral, koji podrazumijeva jedan vid učešća pri kupovini, a koji može iznositi između 20 i 40% vrijednosti automobila koji se kupuje. Bitna stavka leasinga je što kupac, odnosno korisnik leasinga, sam bira brend, dobavljača, automobil i opremu te personalizuje vozilo prema sopstvenim željama. Zatim je bitno i što leasing društva imaju i određene naknade za korištenje leasinga, pa krajnja cijena vozila bude veća od iznosa koji se uplaćuje prodavcu vozila. Također, kod operativnog leasinga korisnik se sa društvom može dogovoriti da nema nikakvu obavezu prema vozilima iz voznog parka, tako da je oslobođen plaćanja naknada za tehničke preglede ili registraciju, dok ovakav odnos prema vozilima nije praksa pri financijskom leasingu. Financijski leasing se opet zbog učešća, naknada za obradu leasinga, obaveznog kasko osiguranja vozila na određeni period i otkupne vrijednosti vozila često ne isplati fizičkim licima koji onda imaju otvorenu opciju kreditiranja.